Znate li što se dogodilo kada je mala Mija otkrila tajnoviti prolaz u šumsko kraljevstvo? Slijedite ovu priču i saznajte kako je naučila da je hrabrost i mašta ključ do najvećih avantura. Mala Mija bila je djevojčica puna mašte i znatiželje. Voljela je istraživati šumu iza svoje kuće, gdje je svaki dan otkrivala nova čuda. Jednog dana, dok je šetala šumom, ugledala je nešto neobično. Mali prolaz između dva velika drveta, obavijen maglom. Što je ovo? Pitala se Mija. Nikada prije nisam vidjela ovaj prolaz. Odlučila je prići bliže i istražiti. Kada je ušla u prolaz, osjetila je kako je magla nježno okružuje, a zatim se našla u potpuno drugom svijetu. Pred njom se prostiralo šumsko kraljevstvo. Drveće je bilo visoko i blistavo, cvijeće je šaroliko, a u daljini se čuo glazbeni zvuk. Mija je bila oduševljena. Ovo je nevjerojatno, uzviknula je. Ali tada je čula plač. Okrenula se i ugledala malog ježića kako sjedi pod drvetom. Što se događa? Upitala je Mija. Ježić je rekao, izgubio sam svoj dom. Veliki vjetar je srušio moju kućicu, a sada nemam gdje živjeti. Mija je osjetila kako joj se srce steže. Mogu li ti pomoći? Upitala je. Ježić je klimnuo glavom. Da, ali moramo pronaći čarobni kamen koji može obnoviti moju kućicu. Mija je pristala pomoći. Zajedno su krenuli u potragu za čarobnim kamenom. Na putu su susreli mnoge šumske stanovnike. Pčelicu Maju, zeca Lulija i medvjedića Bonoa. Svaki od njih im je rekao da je čarobni kamen skriven u najdubljem dijelu šume, gdje ga čuva mudra sova. Kada su stigli do najdubljeg dijela šume, ugledali su visoko drvo s gnijezdom na vrhu. U gnijezdu je bila mudra sova. Tko ste vi i što tražite ovdje? Upitala je sova. Mija je objasnila. Tražimo čarobni kamen kako bismo pomogli ježiću obnoviti njegov dom. Sova je klimnula glavom. Čarobni kamen može pomoći, ali samo ako dokažete da ste vrijedni njegove moći. Mija i ježić su se zamislili. Kako to možemo dokazati? Upitala je Mija. Sova je rekla, morate pokazati hrabrost, maštu i prijateljstvo. Mija je odmah pristala. Učinit ćemo sve što možemo, rekla je. Sova ih je poveo na 3 iskušenja. Prvo, morali su prijeći preko rijeke koristeći samo lišće i grančice. Mija je koristila svoju maštu i napravila splav od lišća. Drugo, morali su pronaći izgubljeni ključ u velikom polju cvijeća. Mija je koristila svoju pažnju i pronašla ključ skriven ispod cvijeta. Treće, morali su riješiti zagonetku koju im je zadala sova. Mija je koristila svoju inteligenciju i riješila zagonetku. Kada su završili sva 3 iskušenja, sova im je dala čarobni kamen. Dokazali ste da ste vrijedni, rekla je sova. Mija i ježić su se vratili do njegovog doma i koristili čarobni kamen kako bi obnovili kućicu. Ježić je bio jako zahvalan. Hvala ti, Mija. Bez tebe nikada ne bih uspio. Mija se nasmiješila i rekla, nema na čemu, prijatelju. Naučila sam da je hrabrost i mašta ključ do najvećih avantura. Na kraju dana Mija se vratila kući, puna novih priča i znanja. Svojim prijateljima je ispričala sve što je vidjela i naučila. Od tog dana Mija je uvijek bila hrabra i maštovita, a šuma joj je postala još magičnije mjesto.